Koliko košta proces beatifikacije? Od biskupijskog istraživačkog rada do zamršenosti rimske diplomacije, procesi beatifikacije su za biskupije dugi i skupi. Lucille Copal. U svibnju 2023. francuski biskupi su izglasali da žele pokrenuti proces za beatifikaciju kardinala Henria de Lubaka, značajnog isusovačkog teologa 20. stoljeća koji je duboko utjecao na Drugi Vatikanski koncil i suvremenu crkvenu misao. Godinu dana kasnije i Rim je dao svoje odobrenje. Nakon što je imenovan odbor, biskupija Lyon službeno je otvorila dijecezanski proces njegove beatifikacije. Koja je njihova misija? Uspostaviti kampanju za masovne uplate do kraja 2024. za financiranje ovog procesa. Procedura od početnog istraživanja do podnošenja spisa rimskom dikasteriju na pregled skupa je. Primaran trošak je trošak istrage za sastavljanje dosjea pozicije kandidata koji izrađuje postulator. To uključuje proučavanje teoloških i moralnih vrlina eventualnih budućih blaženika, što zahtjeva povijesno istraživanje i prikupljanje svjedočanstava. Količina, a time i cijena ovog rada na dokumentiranju, ovisi o životima i djelima pojedinaca, dugovječnosti ili bilo kakvim kontroverzama koje su možda izazvali tijekom svog života. Obično dosje podupire biskupija ili kongregacija, koja imenuje klerika ili barem nekoga tko je već zaposlen u biskupiji da se posveti istraživanju, objasnio je Immanuel Turp, profesor filozofije u Strasbourgu i koordinator crowdfunding kampanje za Lubakovu kauzu. U ovoj kauzi za beatifikaciju situacija je vrlo posebna, objasnio je. Najbolji stručnjak za kardinala de Lubaka je laikinja. Iako kauzu službeno podupire Lyonska biskupija, zadatak sastavljanja pozicije povjeren je Marie-Gabrielle Lemaire, teološkoj istraživačici sa sveučilišta Namur u Belgiji. Budući da je ne plaća biskupija Lyon, njoj i radnom odboru potrebna su sredstva za plaćanje ekvivalenta honorarnog istraživača za 3 godine, rekao je Turp. Međutim, odbor je morao smanjiti svoje ambicije. Trenutačno, crowdfunding kampanja ima za cilj prikupiti 38.000 eura, dovoljno da pokrije 6 mjeseci istraživanja u 2025. tijekom kojih ćemo pokušati napredovati što je više moguće, istaknula je Lemaire. Nakon što je kandidatov dosje sastavljen i biskupijska faza završena, dosje se zatim predaje postulatoru u Rimu. Postulator je sličan odvjetniku, objasnio je Auguste Morer, profesor ekonomije i autor knjige Tvornica svetaca. Budući da je dobro upućen u vatikanske procedure, postulator će pročistiti, poboljšati i zagovarati dosje koji će pregledati kolegij teologa u Rimu, zatim dikasterij za kauze svetaca. U ovom trenutku pojavljuju se 2 nove proračunske stavke. Naknade postulatorima, ekvivalente onima odvjetnika, oko 2000 eura po danu, procijenio je Morer, dodajući da bi radno opterećenje postulatora obično trajalo oko 15 dana. Zatim, tu su pristojbe za prijavu koje su zatražili kolegiji teologa i dikasterij za kauze svetaca, a koje iznose oko 45.000 eura prema ekonomistu. Ali taj se iznos može brzo povećati ovisno o dosjeu, koji može imati od 100 do 15.000 stranica i potrebnom vremenu provjere. Najskuplji aspekt, otkrio je Morer, jesu nevidljivi troškovi, usmjereni na poguravanje kandidata prema cilju. Prema ekonomistu, konkurencija je žestoka. Oko 2500 dosjea za beatifikaciju čeka u Rimu,
a obrada kandidature traje između 12 i 15 godina. Tijekom tog razdoblja potrebno je dosljedno zagovarati svoga kandidata. Daju li neki ljudi novac izravno dikasteriju za kauze svetaca? Morer odbacuje ovu ideju. Praktično, ti nevidljivi troškovi uključuju česta putovanja u Rim i moguće dodatne naknade za postulatora. Što je biskupija bogatija, to će biti utjecajnija u zagovaranju svoje stvari, objasnio je istraživač. Posljedično, postoji znatno više Europljana nego Afrikanaca ili Azijata beatificiranih pojedinaca. Ovo je donekle kontradiktorno, jer Rim ima za cilj imati više svetaca iz dalekih zemalja, posebno Južne Amerike, budući da je i sam papa Argentinac. Godine 2014. Papa Franjo uveo je tarifnu mrežu za naknade postulatora kako bi postigao pravedniji tretman dosjea. Ali opet, naglasio je ekonomist, nevidljivi troškovi su ti koji su najskuplji i vrlo ih je teško, ako ne i nemoguće kontrolirati. Tijekom redovnog općeg konzistorija, koji je 1. srpnja u Vatikanu sazvao Papa Franjo, 20. listopada određen je kao datum za kanonizaciju 14 novih svetaca i svetica, uključujući 11 mučenika iz Damaska. Na popisu su i 3 utemeljitelja i utemeljiteljice kongregacija. Talijan Joseph Alamano, utemeljitelj misionara Tješiteljice i sestara misionarki Tješiteljice. Kanadska sestra Marie Leoni Paradi, utemeljiteljica malih sestara Svete obitelji, i talijanska sestra Elena Guerra, utemeljiteljica oblatica Duha Svetoga. Očekuje se da će Carlo Acutis, talijanski laik iz bogate obitelji, koji je umro 2006. u 15. godini, biti proglašen svetim tijekom jubilarne 2025. zajedno s drugim kandidatima za beatifikaciju.